No, zdaj bomo počas začeli. In sicer najprej vas prav lepo pozdravljam na današnjem dogodku, ki dokazuje, da sodelujemo tudi z ostalimi podobnimi inštitucijami po Evropi. Sedaj je gost našega predavanja Hrvaški inštitut za zgodovino, in sicer iz oddelka za sodobno zgodovino pod vodstvom gospoda dr. Vladimirja Gajgerja. Ta predstavitev bo potekala v hrvaškem jeziku, zato da se ne bo pač podjekljivim, ker sta si pač slovenščina in hrvaščina dosti podobni. Mislim, da boste vsi razumeli. V naši sredi pozdravljam tudi gospod predstavnico hrvaškega veleposlaništva v Ljubljani, gospod Lež, in seveda tudi vse ostale, ki ste se zbrali tu na današnjem dogodku. Zdaj pa kar besedo predajam kolegom iz Hrvaške, da predstavijo svoje najnovejše raziskave, svoje knjige in potem so pa tudi na voljo, da jih kaj vprašate. Evo za početak, ja ću vas pozdraviti, dame i gospodo, u ime Hrvatskog instituta za povijest iz Zagreba, najvećeg humanističkog instituta u Republici Hrvatskoj. Osnovani smo 1961. godine kao Institut za historiju radničkog pokreta, kao što su tada svi instituti u bivšoj Jugoslaviji zvali. Zatim smo 90. promijenili ime u Institut za suvremenu povijest, a od 96. nosimo sadašnje ime Hrvatski institut za povijest. Naravno, kako se mijenjalo ime, nije se mijenjalo ime samo zbog imena, mijenjalo se i predmet istraživanja. Dakle, kao u početku, to su bili dakle NOB, narodnooslobodilačka borba i radnički pokret, a kasnije smo se počeli baviti svim razdobljima hrvatske povijesti. Danas smo organizirani u 5 odjela i imamo našu posebnu regionalnu podružnicu, to je u Slavonskom Brodu. Organizirani smo, kao što sam rekla, u 5 odjela, dakle odjel za srednjovjekovnu povijest, za rano novovjekovnu povijest, za hrvatsku latinističku historiografiju, za povijest 19. stoljeća i za suvremenu povijest. Evo, kolege sa suvremenu povijesti su ovdje. Oni su naime još uvijek najbrojniji odjel u institutu. Dakle, imaju 12 znanstvenika i 10 novaka, znanstvenih novaka. Sve ukupno u Hrvatskom institutu za povijest zaposlena su stalno 42 znanstvenika doktora nauka, 20 znanstvenih novaka, od kojih je veći dio već doktorirao i sad su na ovom postdoktorskom položaju. Sad ne znamo kako će, s obzirom da je spuštena rampa za zapošljavanje, što će biti s njima. Prošle godine smo izgubili 2 znanstvenika. Dakle, nakon 11 godina što su redovito doktorirali, otišli su na burzu. Jednostavno nije bilo radnih mjesta. To su neke ove osnovne informacije o nama. Kolege su ovdje sa odjela za suvremenu povijest i kolega Akmađa iz naše podružnice u Slavonskom Brodu. Naime, podružnica je naravno kao podružnica je manja, nije organizirana po nikakvim odjelima jer ih je premalo, ali se isto tako bave poviješću od srednjeg vijeka do najnovije razdoblja, odnosno do suvremenosti, zaključno sa domovinskim ratom. Ja sad više ne bih duljila i oduzimala vrijeme. Vas još jedanput srdačno pozdravljam i hvala vam što ste došli poslušati nešto o našem radu. Hvala. Kako nemamo puno vremena, ja ću probati samo što je u posljednjih 5-6 godina rezultiralo istraživanjima povjesničara na odjelu za sudnu povijest, odnosno na projektu Ljudski gubici Hrvatske u Drugom svjetskom ratu i poraću. Iako je nas na projektu samo 3, dakle ja, Martina Grahek i Marica Karakaš, riječ je o otvaranju bilo dakle potpuno novih tema neistraženih, a i drugčijih interpretacija. Tako da su riječ u pravilu o magistarskim i doktorskim radovima
Dakle, kasnije će autori o tim knjigama nekoliko riječi reći. Dakle, bilo se je svojedobno i u evropskoj pa i u slovenskoj historiografiji kao i u Hrvatskoj otvorilo pitanje savezničkih bombardiranja tijekom Drugog svjetskog rata. Najnovije istraživanje doktorice Karakaš su o prisilnim i dobrovoljnim migracijama u Drugom svjetskom ratu i poraću i tu su obrađene dakle, sve nacionalne, odnosno etničke skupine koje su migrirale na području Hrvatske, odnosno NDH, uključujući i Slovence koji su bili protjerani od strane Njemaca, dakle i na područje nezavisne države Hrvatske. Također, pitanje koje još uvijek je vrlo i u javnosti prisutno i sa oprečnim stavovima, dakle sudbina je i hrvatskih, a i ostalih vojnika poslije Drugog svjetskog rata, njihovog predaje izručivanje na Bleiburgu, njihove sudbine i na području Slovenije, vezano i uz masovna grobišta, a i kasnije što se s tim ljudima tijekom ljeta i kasnije događalo. Kasnija knjiga koja je u stvari nekakav normalan slijed, dakle nakon svih onih vansudskih i sudskih likvidacija, bilo je istraživanje vrlo opsežnog gradiva Zemaljske komisije za utvrđivanje zločina okupatora, tako da ova knjiga naročeno suditi i govori, u stvari utemeljena je na gradivu Zemaljske komisije za istraživanje zločina okupatora za grad Zagreb, i ona je značajna ne samo za istraživanje represije prema poraženima, prema stvarnim ili potencijalnim protivnicima novoga sustava, nego mnogo toga govori i o onome što se za vrijeme Drugog svjetskog rata, odnosno NDH, događalo, odnosno i represija prema onima koji su bili neprijatelji ili proglašeni neprijateljima novoga poretka u Hrvatskoj. Svakako jedna od tema je, pa i u slovenskoj, tako i u hrvatskoj historiografiji, je problematika njemačke manjine. Najveći logor za pripadnike njemačke manjine u Hrvatskoj, odnosno u Slavoniji, bio logor Krndija, njemačko selo bilo u podno planine Krndija između Đakova i Našica, koje je poslije 1944. u potpunosti iseljeno u evakuaciji Njemaca, a onda je u ljeto 1945. pretvoreno u radni logor. I ovdje su doneseni iscrpni i poimenični pokazatelji o umrlima i arhivsko gradivo i sjećanja na hrvatskom i odnosno njemačkom jeziku. I ova sljedeća knjiga koju sam radio u stvari je zbirka mojih što izvornih članaka, a druga su polemike ili sa Savezom antifašističkih boraca, odnosno ili sa nekim hrvatskim povjesničarima koji su skloni biografiji Josipu Brozu. Dakle, pa može biti možda nekakav doprinos za razmišljanje o problematici Tita, koja je i zanimljiva i slovenskoj javnosti i historičarima. Jedan od ciljeva našeg projekta pa instituta bilo je i suradnja sa povjesničarima izvan Hrvatske, tako da je prije nekoliko godina bio organiziran međunarodni znanstveni skup gdje se radilo o logorima, zatvorima i prisilnom radu u Hrvatskoj u Drugom svjetskom ratu i nakon Drugog svjetskog rata, pa je u ovom zborniku i niz srbijanskih povjesničara sudjelovao. Uglavnom su tu razmatrani ili logori Njemačkog rajha ili logori ustaške vlasti na području NDH, a i ono što se je događalo naravno posle rata, represija, internacija i vojnih logora i civilnih kažnjeničkih logora u Hrvatskoj nakon Drugog svjetskog rata. I posebna nekakva zacrtana linija u istraživanju i objavljivanju bilo je objavljivanje arhivskog gradiva, ponajprije OZNE, ali i drugih organa i komunističkih vlasti, dokumenti vojne provenijencije koje je bilo moguće naći što u hrvatskim arhivima, a ponešto i izvan Hrvatske. Ja ću o tome kasnije i još nekoliko rečenica reći opsežnije i ukazati možda na vrstu gradiva i na probleme koje smo ne samo tehničke nego recimo i dnevno-političke naravi nailazili i u istraživanju pa i u objavljivanju
ovakvoga materijala. Sad bih zamolio doktoricu Karakaš da evo ukratko ove prve dve knjige o anglo-američkim bombardiranjima Hrvatske kaže koja je specifičnost ovoga materijala i do kojih rezultata je došla, a također onda i o knjizi o prisilnim migracijama. Sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem što ste došli. Moje će slavljenje zadnje 10 minuta. Ja bih vas ukratko nastavila upoznati s istraživačkim pitanjima koji su meni bili izazov, a na kojim sam potom u većoj ili manjoj mjeri uspjela odgovoriti i pretvoriti u neke nove znanstvene spoznaje. Isprva sam se u svom istraživačkom radu usmjerila na temu anglo-američkih zračnih napada, ponaviše na hrvatsko područje, a manjim opsegom i na bosansko-hercegovačko područje. Unutar ove teme ponajprije sam se usredotočila na intenzitet napada te žrtve, odnosno ljudske gubitke prouzročene tim napadima. Te su žrtve imale status takozvanih zaboravljenih žrtava ili bolje rečeno prešućenih, ali ipak imali su bolji položaj, primjerice od pripadnika takozvanih neprijateljskih vojski, političkih i ideoloških neprijatelja, na primjer od pripadnika ustaške vojnice ili hrvatskog domobranstva. Kako je inače sintagma kolateralnih žrtava novijega datuma, ne čudi što se taj termin u jugoslavenskoj historiografiji malo koristi. Problem žrtava Drugog svjetskog rata rješavani su tako da je postojao samo generički pojam žrtve fašističkog terora, te se pretežno u 80. godinama 20. stoljeća eventualno navodi podjela na izravne i neizravne žrtve fašističkog terora. Ovisilo je o tome jesu li žrtve stradale primjerice u izravnim borbama, streljane u odmazdama ili su stradale u logorima i zatvorima. Vrlo je recimo ilustrativan za Hrvatsku, za ovu problematiku, primjer grada Broda na Savi. Dakle, to je Slavonski Brod koji je tada funkcionirao sa drugim bosanskim brodom kao jedinstvena gradska cjelina. Primjerice, u literaturi do 1990. godine, koja je obrađivala razdoblje Drugog svjetskog rata, navode se podaci da je u Slavonskom Brodu i na području općine bilo oko 2500 žrtava fašističkog terora. Od toga je oko 1370 osoba stradalo u onom izravnom ili neizravnom teroru, dakle u odmazdama, borbama ili u logorima i zatvorima. S napomenom da su osobe koje su stradale u bombardiranjima, dakle također uvrštene u žrtve fašističkog terora. Nijedna druga kategorija se ne navodi, dakle iz toga proizlazi da je preostalih oko 1100 osoba poginulo u bombardiranjima. U popisu iz 1964. godine, dakle govorimo o državnom popisu, po kriteriju rođenja 7 osoba se vode kao osobe koji su poginule iz Slavonskog Broda u bombardiranjima. Od toga jedna 41. Dakle samo, znači to može biti jedino njemačko bombardiranje. Dakle, na primjeru Slavonskog Broda vidimo da je nešto malo manje od 50% ukupnog broja žrtava su biti kolateralne žrtve zračnih napada, što naravno može otvoriti niz moralno-etičkih pitanja, kao i niz pitanja u historiografiji, napokon dovesti do odmjerenih i neispolitiziranih sudova u suvremenoj hrvatskoj historiografiji o stradanjima posljedice civilnog stanovništva tijekom Drugog svjetskog rata. Druga tema koju sam obrađivala i koju je već dr. Dragi spomenula bile su dobrovoljne i prisilne migracije stanovništva na hrvatskom području od 1941. dakle od početka Drugog svjetskog rata pa do sredine 50. godina 20. stoljeća kada su sve veće i politički dirigirane migracije stanovništva završile. Na tu temu je objavljena i ova knjiga. Iako je historiografska pa i srodna literatura o migracijama tijekom rata i poraća na hrvatskom području mnogobrojna, ipak se može reći da je izostalo i sustavno i sveobuhvatno znanstveno istraživanje, ali i, usudila bi se svakako reći, nepristrano. Primjerice, u odnosu na migracije Njemaca, Italijana ili pak o poslijeratnom iseljavanju Židova u Palestinu, odnosno Izraelu. Drugi svjetski rat je na hrvatskom području proizašao znatne migracije, prvenstveno prisilne, i Hrvata, i Srba, Slovenaca, Židova, Njemaca, Talijana i Mađara, što je naravno onda utjecalo na promjenu nacionalne, znači etničke, vjerske, demografske, ali i kulturne slike Hrvatske, u ratnom, ali i poslijeratnom razdoblju. Istraživanje ovih tema važno su i za razumijevanje pitanja ljudskih gubitaka Hrvatske u Drugom svjetskom ratu. Naglasak knjige je bilo istraživanje svih smjerova kretanja stanovništva, bilo koje je bilo zbog rasne, nacionalne, vjerske ili političke nepodobnosti i u manjoj mjeri ekonomskih razloga iseljavalo. Istraživanja su potvrdila tezu da je u pozadini migracija stanovništva tijekom ratnih sukoba u pravilu ideološko-politička podloga.
i kod iseljavanja, preseljavanja, razmjena stanovništva, pa djelomične kolonizacije, te vojni razlozi primjerice kod evakuacije iz bjegova, koji se mogu provoditi zbog sprječavanja stradavanja civila, onemogućavanja, dakle, novačenja u neprijateljsku vojsku i uskraćivanje pozadinske pomoći neprijateljskoj vojsci. U knjizi sam nastojala obraditi pitanje ratnih zarobljenika, radnika na prisilnom radu te pitanje repatriacije. Obradila sam i useljeničke logore i izbjegličke logore na području nezavisne države Hrvatske, kao i poslijeratne logore za Njemce, Mađare i Italijane na hrvatskom području. Ukratko bih vas sad samo preko sadržaja knjige nastavila samo sa nekakvim biranim možda temama da dobijete uvid što sam još radila. Dakle, iz uvodnih razmatranja, ono što bi osobito možda vama u Sloveniji bilo zanimljivo, to su njemačko-hrvatski dogovori o razmjeni stanovništva tijekom Drugog svjetskog rata i kratak osvrt na zakone nezavisne države Hrvatske o imovini iseljenika. U poglavlju o Hrvatima sam nastojala sad obraditi iseljavanje Hrvata s područja koje je zaposjela Mađarska, Kraljevina Italije, Njemački rajh i Bugarska. Dakle, iseljavanje Hrvata iz Međimurja, iz Dalmacije i tamo posebice pitanje interniranja hrvatskog stanovništva u talijanske logore. Iseljavanje Hrvata s područja koji je pripojio ili zaposjeo Njemački rajh i Bugarska, to je Slovenija, Srbija i Makedonija. Hrvatske ratne zarobljenike i prisilne radnike na području Njemačkog rajha, kolonizaciju Hrvata tijekom Drugog svjetskog rata i u Poraču, zatim savezničke logore u Italiji, Austriji i Njemačkoj u neposrednom Poraču, gdje su se većinom pripadnici poražene vojske sakupljali, zatim nešto o poslijeratnom razdoblju izdvojila možda temu nastojanja jugoslavenskih vlasti oko povratka prije ratne emigracije, što je naravno zanimljivo i za Slovence jer se najveći broj Hrvata i Slovenaca vratio, te poslijeratno takozvano bježanje preko granice iz Hrvatske. U pogledu od Srbima izdvojila bih možda neke teme, to su neke upute vlasti NDH za iseljavanje domaćeg pravoslavnog stanovništva. Primjeri organiziranog iseljavanja Srba, prvenstveno tu mislim na solunske dobrovoljce, državne službenike Kraljevine Jugoslavije, ali i domaće pravoslavno stanovništvo. Također primjeri izbjeglištva i preseljenja te protjerivanja srpskog stanovništva s područja nezavisne države Hrvatske. Zatim kozarački zbjeg, Srbe ratne zarobljenike na području Njemačkog rajha i otpremanje srpskog stanovništva na prisilni rad u Njemački rajh i Norvešku, te brojčane pokazatelje o iseljenim, izbjeglim i prognanim Srbima iz nezavisne države Hrvatske u Srbiju, te povratak Srba iz Srbije u Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu nakon Drugog svjetskog rata, te sudjelovanje srpskog stanovništva u poslijeratnoj kolonizaciji. U pogledu o Slovencima, tu ću vam zapravo sve pročitati, mislim da to najviše zapravo vas može zanimati. Dakle, pisala sam o djelovanju Slovenskog crvenog križa, slovenske kmečko-delavske sloge, dakle slovenske seljačko-radničke sloge i slovenskih komunista vezano za iseljavanje Slovenaca. Djelovanje državnih institucija NDH na useljavanje Slovenaca, dolazak izbjeglog i iseljenog slovenskog stanovništva na području NDH i problemi oko naseljavanja, povratak u Sloveniju nakon Drugog svjetskog rata, te brojčani pokazatelji o izbjeglim i iseljenim Slovencima na području NDH. U Židovima sam obradila, dakle, židovske izbjeglice iz NDH na području Kraljevine Italije, te na područjima koje je Kraljevina Italija anektirala ili okupirala. Zatim katoličku crkvu i jugoslavensku izbjegličku vladu u pružanju pomoći izbjeglim Židovima u Italiji, Švicarskoj, Španjolskoj, Portugalu i Turskoj, brojčane pokazatelje o preživjelim jugoslavenskim Židovima, te poslijeratno iseljavanje Židova iz Hrvatske u Palestinu, odnosno Izrael. O Njemcima sam obradila iseljavanje i preseljavanja tijekom Drugog svjetskog rata, te poslijeratni pokušaj povratka njemačkog stanovništva u Jugoslaviju, odnosno Hrvatsku, i njihovo otpremanje u logore. Za Talijane također sam obradila evakuacije i iseljavanja tijekom rata, iseljavanje Talijana nakon rata, zatim mirovne ugovore u Jugoslaviji i Italije te pitanje opcija i brojčane pokazatelje o migracijama Talijana. Po istom tom predušku kao za Talijane je obrađeno i mađarsko stanovništvo. Dakle, sad bi zaključno samo mogla reći da je u toj bujici naroda pronalazimo ljude daleko od svojih domova, smještene po školama, neadekvatnim skloništima, bez dovoljno hrane, odjeće i obuće. U tim dramatičnim događanjima pojedinci su se različito prilagođavali novim klimatskim uvjetima, načinu prehrane, socijalnom i kulturološkom okruženju i često su bili suočeni s raznim oblicima stradanja civilnog stanovništva i tijekom rata, ali i neposredno poslije završetka. I sve to zasigurno ostavilo trajne posljedice i na obitelji i na pojedince. No, unatoč svim tim teškim i dramatičnim okolnostima nastavila sam ukazati na one pozitivne primjere međuljudske solidarnosti
i požrtvovnosti, primjerice djelovanje Crvenog križa, Caritasa, Merhameta i brojnih drugih institucija, ali i pojedinaca koji su izlažući sebe pomagali i spašavali druge ljude. Važnost istraživanja ovih tema nije samo nužno kako bi se uspoređivala snaga represivnosti ratnog ili poratnog sustava, što primjerice u Hrvatskoj najviše intrigira na dnevno-političkoj razini, nego smatram da su ovakve teme važne da bi se ukazalo pravo svih sudionika iz prošlosti na pravo na sjećanje, osobito kad je u pitanju civilno stanovništvo. Evo, hvala vam na pozornosti. Ja mislim da ću ja biti dovoljno glasna, mislim da mi treba to. Evo par riječi o ovim mojim crnim knjigama, to o mom udjelu u radu ovog projekta. Na početku samo par riječi o temi koja je u hrvatskoj javnosti jako poznata, ali rekla bi i šire na bivšem jugoslavenskom prostoru, to je Bleiburg i križnici. To je moj nadopunjen magistarski rad u kojem sam ja pokušala najsustavnije i najdetaljnije prikazati ono što je u javnosti poznato kao Bleiburška tragedija, a što bi zapravo bilo zarobljavanje većeg broja civila i pripadnika različitih vojski na širem području Slovenije i Austrije, izručenja iz savezničkih logora u svibnju 1945. i ono što je poznato pod nazivom Križni put ili Marševi smrti. U svom radu sam se najviše koristila do sada objavljenim dokumentima i gotovo nepreglednom memoarskom literaturom. Historiografija je zapravo vrlo često skeptična prema tim izvorima drugog stupnja i ne voli ih zbog njihove nužne subjektivnosti, no moje iskustvo je vrlo pozitivno. Ovakve knjige su jako dobar pokazatelj u obradi ove teme. Bez toga ove knjige ne bi niti bilo. I ja moram priznati da ta produkcija u Bleiburgu je danas jako brojna. Gotovo je teško pratiti sve što izlazi i nakon evo samo 5 godina ja vjerujem da će do svibnja izaći drugo izdanje knjige, što mene posebno veseli, jer eto, nekako volim vjerovati da sam nešto konkretno učinila. Tako da, to je samo okvirno, ostale neke detalje, ako vas zanimaju, možemo u razgovoru. Druga knjiga o kojoj ću reći nešto malo više, pod nazivom Narod će im suditi, o čijem zapravo sadržaju više govori podnaslov, a to je djelovanje Zemaljske komisije za utvrđivanje zločina okupatora i njihovih pomagača na području Zagreba u razdoblju od 1944. do 1947. godine. To je inače moj doktorski rad obranjen na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Radi se o temi koja u hrvatskoj historiografiji nije bila do sad detaljno istraživana i uistinu je činila jednu, ajmo reći, crnu rupu koja nije bila poželjna u historiografiji. Ono na čemu sam ja bazirala svoj rad je arhivski fond Zemaljske komisije za ratne zločine koji se čuva u Hrvatskom državnom arhivu i čijih 500 kutija materijala je ono i blagodat i prokletstvo u istu ruku, jer imate toliko posla da zapravo ne znate gdje bi krenuli. Osim toga, neizbježno je pregledati fond državne komisije koji se nalazi u arhivu Jugoslavije u Beogradu, jer vam on daje jedan nužan krovni pregled, ajmo to tako reći, sa savezne razine, bez kojeg ne možete zaokružiti cijelu priču. Ono što mi je svakako predstavljalo problem je vrlo malo radova ili knjiga na ovu temu. Bilo da se radi o hrvatskoj historiografiji ili o nekakvim komparativnim radovima ili referentnoj literaturi, tako da iskustvo nakon Bleiburga sa hrpom knjiga, ovo je bila jedna velika promjena i tu sam imala, dok sam to sve malo posložila bez puno komparativnog materijala, bilo mi je čak puno teže nego sa Bleiburgom, moram priznati. Ono kako sam ja bazirala svoj rad je da sam koristila klasičnu kronološku problematsku metodologiju koja mi se činila najprikladnije u obradi ove teme. I ono što vam mogu reći da je Zemaljska komisija činila dio istražnog aparata u samoj završnici u neposrednom poraću i ja sam u knjizi nastojala prikazati nastanak, ustroj i djelovanje Zemaljske komisije za ratne zločine, pripadajući rajonskih komisija te posebnih odsjeka na području Zagreba. Počeci komisije vezani su uz odluke AVNOJ-a od 30. studenog 1943. da se osnuje državna komisija,
te odluku ZAVNOH-a od 18. svibnja prema kojoj je osnovana Zemaljska komisija za Hrvatsku. Ona se sastojala od općeg odsjeka za neprijateljsku imovinu, anketne komisije i odsjeka za ispitivanje neprijateljske arhive, a pomoćni organi bili su okružne, oblastne, općinske i gradske komisije. Ono što je svakako bilo važno je definirati zadaću komisije i njezine oblasti, posebice stoga što je to bilo različito definirano u historiografiji. Vrlo jasno, zadaće komisije bile su prikupljanje dokaza o zločinima, vrsti, vremenu izvršenja, mjestu i načinu počinjenja zločina, te odgovornosti počinitelja. Prema odlukama komisija, nadležne institucije, tužiteljstva i sudovi pokretali su krivični postupak i izricali kazne. Do kolovoza 45. su to bili vojni sudovi, nakon toga okružni sudovi, a komisija je bila zadužena i za klasifikaciju ratnih zločina i sastavljanje popisa ratnih zločinaca. To se kasnije pokazalo kao jedan od najvažnijih zadataka državne, to je Zemaljske komisije, kada je došlo do pitanja ekstradicije. Ono što je važno reći da te odluke nisu imale težinu automatski osude, one su samo sugerirale odgovornost. Sudovi su trebali na osnovu daljnjih postupaka odrediti kako će se razvijati situacija, no međutim te odluke vrlo često nisu propitkivane, nego su preuzimane zdravo za gotovo. Jedna od bitnih značajki rada komisija bila je poprilična pristranost i često su se odluke donosile prema općoj odgovornosti, a ne krivnji pojedinca. Jednaka ocjena vrijedi i za Zagrebačku komisiju, koja je, moramo se napomenuti, suočavala se s materijalnim poteškoćama, neupućenošću svojih suradnika i njihovom nedovoljnom kvalificiranošću, ali i s neradom područnih komisija. Početkom 1945. rad komisije je proširen i na pitanje neprijateljske imovine. Zadaća je bila da se utvrdi imovina ratnih zločinaca, koja je privremeno došla pod državnu upravu. Ove konfiskacije imale su revolucionarni značaj i klasnu pozadinu. Anketna komisija je imala zadatak da utvrdi suradnju, zadužena je za utvrđivanje zločina počinjenih kulturnom suradnjom s neprijateljem, pa su se pod tim općim nazivnikom našli sveučilišni profesori, novinari, glumci, pjesnici koji su morali objašnjavati i opravdavati svoje djelovanje. Prema dokumentima jasno proizlazi kako nova vlast nije kažnjavala samo zločince, nego i svoje političke i ideološke protivnike. Jednako strogo je osuđivala gospodarsku suradnju s režimom NDH i stranim vojnim snagama. Poseban problem u radu komisije predstavljala je činjenica da je krivično zakonodavstvo bilo tek u nastajanju. Uredbe i zakoni omogućavali su široka tumačenja pojma ratnih zločina. Odluke državne i zemaljskih komisija zasigurno su obuhvatile veliki broj krivaca koji bi u demokratskim zemljama bili osuđeni kao ratni zločinci, ali su one bile i dio sustava koji se obračunavao s političkim i klasnim neprijateljima te suparnicima KPI. Knjiga s ovom tematikom će sigurno biti zanimljivija znanstvenoj zajednici nego javnosti, možda nije najzanimljivija za čitanje na prvu, ali vjerujem i nadam se da predstavlja jedno temeljno istraživanje koje nudi neke odgovore, otvara neka pitanja i zapravo traži jednu dogradnju. Evo, neki moj pokušaj dalje i kao logičan nastavak sad trenutno rad na temi djelovanja sudova časti u Hrvatskoj i svoj mozaik ću završiti sa komisijom za ekstradiciju, to jest pitanje ekstradicije ratnih zločinaca općenito. Time bi nekako moj prvi zadatak koji smo planirali na projektu bio zaokružen, moja cijelina odrađena. Eto, toliko. Kako vrijeme curi, ja ću probati u nekoliko rečenica i par citata predstaviti ove zbirke dokumenta. Dakle, kada smo počeli 2005-2006. godine prikupljati gradivo, ideja je bila da se objavi samo jedna knjiga, jedan pregled za cijelo područje Republike Hrvatske. Ovo je treće izdanje. Dakle, onda smo naišli na informativne razgovore, uvjeravanja da je to štetno, podmetanja, pa čak ne samo iz onih
političara koji su željeli biti inspicijenti povjesničarima što i kako pisati u kojem trenutku, nego i određenom broju kolega iz struke, uvjetno rečeno i s lijeve i s desne strane. Zatim iz nekog inata smo počeli raditi regionalno, dakle sjeveroistočno područje Hrvatske, druga knjiga Slavonija, Srijem i Baranje, uslijedilo je Zagreb i središnja Hrvatska, sjeverozapadni dio, Dalmacija i trenutno je u pripremi, odnosno prikupljenju gradiva za Liku, Gorski kotar, Hrvatsko primorje i Istru, dakle ovu Gorsku Hrvatsku. Svaka ta knjiga, osim prve koja je manji jedan pregled, dakle je preko 1000 stranica i nekoliko stotina dokumenata, uglavnom je tu riječ o dokumentima OZNE, raznih vojnih sudova, raznih organa vlasti od najviših do najnižih razina. Dakle, ja ću vam pokazati, izađi iz ovoga. Pokazao bih vam u faksimilu par dokumenata. Recimo, mogu citirati o kakvim dokumentima je riječ. Recimo, dakle, u knjizi su doneseni prijepisi tih dokumenata sa svim u izvornom obliku, ali sa najnužnijim bilješkama koje objašnjavaju ili materijalne pogreške ili objašnjavaju neke stvari koje su bitne. Neki dokumenti koji su i slikovno, a i sadržajno zanimljivi, dakle i oni koji se bave kod vas ili prate ovu tematiku vidjet će da je riječ o stvarima koje su vrlo slične, ako ne i iste za područje Slovenije, kao što iste dokumente ili dokumente sličnog sadržaja možemo pratiti i drugdje na području bivše Jugoslavije, dakle i u Bosni i Hercegovini, a posebno u Srbiji, koji su nam dokumenti, recimo ovo je dokumenti iz travnja 1945. o zadacima upravnih odjela u novo oslobođenim gradovima. Dakle, na takve dokumente već je prethodilo pronađeno je nekoliko dokumenta za područje Hrvatske, gdje se je točno vidjelo da su skupljane i ranije sve informacije što i na koji način djelovati pri preuzimanju vlasti i ko su nam svi neprijatelji. Dakle, ili, evo, to je u slovenskoj historiografiji dr. Ferenc, ja mislim da je ovaj plakat objavljen, ili recimo niz plakata, ovdje se radi o varaždinskom području, o sudskim likvidacijama koje su javno oglašavane, ili za područje, ja mislim da je Dubrovačko, ovdje je čak slučaj za Dubrovnik, je vrlo zanimljiv slučaj jer su oglasi o presudama strijeljanih naknadno pisani. Dakle, nakon izvršenja likvidacija, zapisnici i suđenja u stvari nisu vođena ili su ekspresno izvršena. Najslikovitiji je dokument, ja bih citirao Drage Desputa, člana sudskog odjela glavnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske i partizanskih odreda Hrvatske od 17. siječnja 1945. što se je događalo u Dalmaciji. On kaže, za vrijeme mog boravka u Dalmaciji zapazio sam stanovite nepravilnosti od kojih iznosim najglavnije. Povjerenik poznat za kninski sektor Druj Ilija izjavio je da su dobili direktivu da prilikom oslobađanja uhapse što više ljudi. Jedan dio tih koji ispunjavaju posebne uslove likvidiraju, a ostali dio puste na slobodu. U duhu te direktive od Dubrovnika do Knina pa do Zadra likvidiran je stanovit broj ljudi. Od likvidirani jedan dio su domaći, a jedan dio zarobljenici, naši državljani, koji su bili u zarobljeničkim logorima. Za jedan dio od likvidiranih zatraženo je od naših vojnih sudova da se izrade presude u svrhu objavljivanja. Dakle, ovo riječ je o tim stvarima. Nakon likvidacija za neke su rađene presude, odnosno obavijesti. Prvo sve je rađeno vrlo nekonspirativno. Sama justifikacija likvidirane i vršena je bez potrebne opreznosti na vrlo nezgodan način. Kao što, primjer navodim, jedna grupa iz Drniša streljana i bačena u jame, a da svi iz te grupe nisu bili do kraja ubijeni, tako da su iz jame vikali majku, a vašu ubite me do kraja.
To mi je pripovjedao komandant Kninskog područja i predsjednik Vojnog suda 8. korpusa. Ili slučaj u Dubrovniku gdje se justifikacija vršila ne streljanjem, već su se takva lica klala. To je u Dubrovniku radila jedinica narodne obrane, a ja sam zato saznao od komandira čete narodne obrane. Dakle, ove zbirke dokumenta su prepune takvih i sličnih izvještaja gdje se eksplicitno ili na manje eksplicitan način govori što se događalo od potkraj 1944. godine i posljedice do neposrednog poraća, ali i takvih slučajeva je bilo i kasnije. Recimo, ovo je dokument, jedno izvješće za Županju, Pozne za Županju, gdje isto bi bilo zgodno citirati, kaže: u mnogim selima nahvatali su jedinice JNA prilično ljudi, odvele ih sa sobom i potukle u blizini sela. Dakle, to je srijemski dio nakon proboja Srijemskog fronta. Mnogi od tih pohvatani su stvarno krivci, ali postupke koje su naše jedinice probele nad njima izazvao mnogo straha od naroda, a što je opet u vezi sa prijašnjom neprijateljskom propagandom koja je svuda trula da će partizani sve poklati kada dođu. Koliko smo do sada mogli ustanoviti, naše jedinice su odmah u prvim danima pohapsile oko 300 ljudi na cijelom Kotaru, za neke od tih se ne zna, a neki su nađeni slabo zakopani u blizu sela. Dešavalo se da su svinje izbacivale lješeve. To je moralo da izazove priličnu nervozu. Ne samo da je odnos prema zarobljenim neprijateljskim vojnicima i onima koji su se predali, nego i onima koji su dočekali Narodno-oslobodilačku vojsku, odnosno Jugoslavensku armiju, pa su bili ili na civilnim funkcijama u vlastima NDH ili su bili izvan svih vojnih i civilnih službi, a smatrani su stvarnim ili su se smatrani neprijateljima. Bio je nehuman i vrlo grubo odnosi prema neprijateljskim ranjenim vojnicima. Dakle, takvi slučajevi su poznati u Sloveniji. Ja ću ovdje samo navesti niz slučaja na području Hrvatske, gdje javni tužitelj za okrug Baniju je izvijestio 15. svibnja 1945. javnog tužitelja Hrvatske o likvidaciji ranjenika iz Sisačke bolnice, gdje kaže, citiram: u Sisku je prvi bataljon, ne znam koji, 2 dana kasnije što je Sisak bio oslobođen, došao u bolnicu navečer u 9 sati i odveli su 19 ranjenika neprijateljskih vojnika i pobili ih. O tome se malo govori i ovlada strah. Dakle, uglavnom, ako za mnoge presude danas mi znamo samo preko obavijesti sudova Zemaljskoj upravi narodnih dobara, dakle, mnoge presude su sačuvane, ali mnoge nisu, pa postoje samo obavijesti gdje se određenim osobama treba konfiscirati imovinu, jer presuda na smrt sobom je povlačila i oduzimanje i konfiskaciju imovine i još. Tako da, evo, za poznatog profesora patologije u Zagrebu, koji je osuđen zbog toga što je u vrijeme Drugog svjetskog rata napisao nekoliko članaka o ekshumaciji u Katinu, odnosno u Vinici, jer je bio član međunarodne komisije, osuđen je na smrt i likvidiran, jer je navodno blatio Bratski Sovjetski savez. Naravno, nakon poprilično godina iskazalo se da su sva njegova pisanja bila korektna i ispravna. Dakle, i niz je dokumenta koji govore o križarima, odnosno o odbjeglim ustašama, četnicima i ostalima koji su se prikrivali od novih vlasti, ili kako je stanje na pojedinim područjima Hrvatske. Ja ću mogati evo samo preletiti da vidite o kojim je vrstama dokumenta riječ. Naravno, tu se radi i o novom represivnom sustavu, ali i popriličnoj samovolji pojedinaca. Zgodno je da javni tužitelj Demokratske federativne Hrvatske 14. srpnja 1945. piše javnom tužitelju Jugoslavije i navodi kako je u narodnu miliciju, citiram, ušao u najvišem postotku ološ koji naročito u Slavoniji čini zločine, pljačke, ubistva i sl. Završen citat. Dakle, evo, zgodno su, ne radi se samo o bivšim ustašama, ovdje je riječ o četnicima s područja sa šireg šibenskog područja
i sa uputom da ove koji su bili u vojsci svakako se mora likvidirati. Ne samo da je bio izrazito represivan u neposrednom, dakle u samom završetku rata i prvih dana pa i mjeseci prema bivšim vojnim pripadnicima, zanimljiva je sudbina primjerice mjesta Zrin i njegovih stanovnika. Tijekom drugog rata, dakle u selu su 9. rujna 1943. spali i partizani, tada 9. i 10. rujna poginulo je ili pak nakon zarobljavanja pobijeno 100-tinjak branitelja, ustaša i stanovnika Zrina, ostali su izbjegli ili prognani. OZNA za Baniju izvijestila 20. prosinca 1944. OZNU za Hrvatsku da je glavni štab Narodno-oslobodilačke vojske i partizanskih odreda Hrvatske, citiram, odobrio da se Zrin spali što je učinjeno. Nakon rata Kotarski sud u Dvoru na Uni presudio je 7. veljače 1946. da se konfiscira, citiram, celokupna imovina pokretna i nepokretna svih stanovnika mjesta Zrin, narodnih neprijatelja i to bez obzira gdje se takva imovina nalazi. Dakle, niz je dokumenata, iako je mnogo gradiva nesređeno, odnosno mnogo toga vidimo danas da je uništeno, velika količina dokumenata ipak po hrvatskim arhivima, ovo što vam pokazujemo ovdje su uglavnom dokumenti iz arhiva, ovo su vrlo značajni dokumenti, izvještaji OZNE iz 1948. sa popisima takozvane crne knjige, sa popisima likvidiranih za pojedine područja, dakle područje Sinja, područje Šibenika, Imotskog. Zanimljivo je, dakle, kad je nekome imovinu trebalo oduzeti, ovo je poznata znamenita talijanska zadarska obitelj Luxardo, vlasnici Maraske, koji su dijelom ubijeni, dijelom uspjeli izbjeći, a njihov kao krimen navodi se da su se bavili trgovinom i na taj način zarađivali krvne pare na grbači naroda. Ovo je isto jedan zgodan primjer kako je nova vlast prikrivala počinjenu represiju. Riječ je, dakle, ne samo o neposrednom završetku rata i poraća, ovo je riječ o događajima nakon izbora za ustavotvornu skupštinu, dakle potkraj 1945. godine, kada je u selima Kotara, Donji Andrijevci, to vam je od Slavonskog Broda prema Slavonskom Šamcu, u nekoliko sela u 2 noći ubijeno 26 stanovnika koji su ili mrgodili protiv izbora, ili su pokidali plakat s Josipa Broza Tita, ili su javno govorili da neće glasati za Narodnu frontu, da će glasati u takozvanu čoravu kutiju. Među ubijenima su 2 žene i 1 maloljetnik. O svemu je bio obavještena i OZNA, i Republička OZNA, i Republička partija, i sve je došlo do, dakle, Marku Aleksandru Rankoviću. I ovdje se pojašnjava šta je bilo, odgovor je bio da to sve treba prikriti i prikazati da se radi o ustašama, odnosno ustaškim simpatizerima i da su se valjda pobili među sobom. Upravo je pri kraju knjiga o tom slučaju i ja se nadam da bi mogla i ove godine, dakle, detaljna analiza, jer sačuvani su kompletni istražni materijali 8. 12. proletarske brigade o tom slučaju, kako je onaj koji je naređivao da se ljudi, koga treba uhapsiti, koga treba ubiti, brat Otmara Krejačića, dakle on je ne samo da je bio sankcioniran, nego je za kaznu postao predavač na Kopnenoj akademiji vojske u Beogradu. Evo, dakle, to je isto jedan od tih dokumenata. Ne znam da se vidi. Ili, dakle, evo dokumenti o problematici iseljavanja Njemaca, gdje je točno razrađeno koga i na koji način treba protjerati, odnosno ko od pripadnika njemačke manjine potpada pod odredbe da ga treba odvesti u sabirne logore, a nakon toga protjerati u Njemačku, odnosno u Austriju. I tko je izvan toga izuzet, da bi stvar bila zanimljivija, predsjednik te komisije bio slavonski Njemac i slavonske Požege Petar Miller.
inače predratni komunisti i partizani. I niz je tipskih rješenja za protjerivanje Njemaca i upućivanje logora i oduzimanju imovine. I na kraju bih završio dokumentom vama isto poznato, dakle, problem uklanjanja i vojnih grobova i grobalja, pa i grobova pojedinaca koji su se politički ili na neki drugi način ogriješili ili su smatrani neprijateljima. Za Hrvatsku tih dokumenta ima poprilično, za područje Zagreba, Varaždina, Vinkovaca, Slavonskog Broda. Zadnje vrijeme vidim da je objavljeno i za područje Bosne i Hercegovine. U Sloveniji je također objavljeno 5-6 barem dokumenta. Dr. Ferenc je objavljivao i ranije su neki objavljeni, jedino je do sada izvorna ta depeša 1254, mislim da je, od 18. svibnja, ona do sada nije pronađena, nego samo u kasnijim prijepisima i prosljeđivanjima. Mislim da bi, to bi bilo ukratko sve. Vjerojatno su neki od vas te zbirke i vidjeli. I dužan sam reći o čemu je riječ. Kad smo pregledavali gradivo, objavljeno je u prvoj knjizi, čini mi se, Zabija iz službe državne bezbednosti, gdje kaže pregled kao popis je onih domobrana i četnika koji su se odazvali na amnestiju i prišli partizanima od 1944. godine. Tu je riječ o nekoliko stotina lica koji su po kratkom postupku likvidirani zbog različitih pojašnjenja. A zabilješka uz ove dokumente stoji pregled kao imena lica likvidiranih u razmaku od 15.9.44. do 1.1.45. čija su skoro sve likvidacije izvršene bez zapisnika. Rađen je po odsjeku za oba 6. korpusa OZNE od 25.1.45. Upućen je 3. odsjeku OZNE za Hrvatsku sa popratnim dopisom koji je potpisao šef Ivan Mišković. Napomena. Dokumentacija je pronađena među ostalom dokumentacijom na kojom je radila radna grupa, tako do sada nije bila evidentirana. Rad službe sigurnosti. Zbog svoje delikatnosti predlažem da se ista dokumentacija odmah uništi zbog opće poznatih razloga. U protivnom bi spadao u grupu A i bila bi odložena u dosije OZNE za Hrvatsku 6. korpus. To je 3.3.86. Dakle, ovo je jedna od rijetko sačuvanih zabilješki uz dokumente koji izravno govore o nelegalnim, odnosno o stvarima koje su se događale s likvidacijama bez ikakvih posebnih suđenja. Dokument je potpisao Vladimir Pečnik, srećom taj dokument je 4.3.86. vraćen u pismohranu po načelniku odjela da bi se odložio u fond historijske građe službe državne sigurnosti RSUP-a Hrvatske i po odluci pomoćnika republičkog sekretara unutarnjih poslova Srećka Šimuline. Dakle, mi znamo nailaziti na niz dokumenta gdje samo nailazimo na košuljicu ili dokumenti ponekad u urudžbenim zapisnicima vrlo zanimljivi, postoje, ali ih u fondovima, odnosno u arhivskim kutijama ne nalazimo. Dakle, predaleko bi me sad odvelo u nabrajanje što svega u ovim zbirkama ima i svakako treba reći, evo, da ne da nisu promocije, smo svakako knjiga imali kao što govorimo i danas ovdje, ali u pravilu novinari nas izbjegavaju, odnosno pogotovo Hrvatska televizija, i ako imate priliku reći, onda će još doći 5 njih koji će sve najgore reći o onome što je napisano i stvari će minimalizirati, odnosno probati sve ovo čemu sam ja ukratko pokušao reći, probati će to svesti na neku njima prihvatljivu mjeru i tumačenje i opravdanje svega onoga što se i kako se događa. Evo, zahvaljujem. Pozdravljam se skupa. Kao što ste već čuli, ja sam ovdje iz podružnice instituta u Slavonskom Brodu. Zadatak instituta u Slavonskom Brodu je uglavnom da se bavi poviješću tog područja Slavonije, Baranje i Srijema. Međutim, vidjet ćete iz mojih radova da to nam ne smeta da se bavimo i širom problematikom. Ja sam jedini koji se u Brodu bavi razdobljem komunizma, a onda taj nedostatak nadoknađuje nekakvom ludom produkcijom.
ima nas nekoliko tu koji ne spavamo, kažem, nikad. Tako da sam ovdje donio 7 od 10 mojih knjiga koje se uglavnom odnose na crkveno-državne odnose, odnosno odnos komunističke partije i katoličke crkve. Zašto je to bitno i u ovom kontekstu? Mi znamo da je nakon rata, kada su uklonjene političke stranke i kada su uklonjeni oružane snage političkih takozvanih neprijatelja, da je ostala jedina snaga koja je dobro organizirana i koja se mogla nositi sa partijom crkve. Ponajprije katolička crkva. I u Sloveniji ovdje, i kod nas u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, jer ostale crkve od jačih, pravoslavna i islamska vjerska zajednica, su vrlo brzo potpale pod nadzor države, jer su to autokefalne crkve koje nisu imale potporu izvana. Zahvaljujući katoličkoj crkvi kao jednoj međunarodno snažnoj organizaciji, vjerskoj zajednici koja ima potporu Vatikana i tada poprilično zapadnog svijeta, ona se mogla ozbiljnije nositi sa komunističkom partijom, odnosno komunistička partija nije se mogla s njom lako obračunati. Iako sam početak i prve godine bile su krvave i strašne za katoličku crkvu. Prve godine su u kojima je ubijeno, računa se, oko 300 do 350 svećenika, neke brojke se penju i do 600, ali to su zapravo oni koji su poslije stradali, odnosno umrli od posljedica bivanja u zatvorima i tako dalje ili u raznim drugim okolnostima. Pa uglavnom ove prve poratne i ratne žrtve koje su stradale, ponajviše 44. 45. do 48. godine, se svode tu negdje, ne može se znati točna brojka, još uvijek oko 350. Normalno, osim žrtava, jer često kad kažemo žrtve, uglavnom se govore i smatra ubijenima, zapravo radi se ovdje i masovnom broju, velikom broju žrtava koji su dugogodišnjim zatvorima provodili i raznim logorima. No i to nisu same žrtve, žrtve su i mnogi oni koji su potpali i živjeli pod pritiskom komunističkih vlasti, posebice UDBE, pod prisilnim regrutiranjem kao suradnici UDBE i tako dalje, pod raznoraznim okolnostima. Treba shvatiti da je UDBA koristila i nejedinstvo često unutar katoličke crkve, unutarnje podjele posebice u Bosni i Hercegovini, u čemu pišemo u zadnje vrijeme, stvarajući takozvana svećenička udruženja koje ste imali ovdje u Sloveniji, takozvano Čiril-metodsko svećeničko udruženje, čiji je osnovni cilj bio razbijanje crkvenog jedinstva i slabljenje crkvene hijerarhije. Tako da djelovanje na svećenike od strane UDBE bilo je uglavnom kroz ucjenu, odnosno pritisak, ili uvjetovano da se pušteni će biti iz zatvora ako se učlane ili udruženje ili budu suradnici UDBE. Iako u tim dokumentima, i neki su kolege ovdje u Sloveniji objavljivali te dokumente, piše tamo kad navodi razlog zašto je svećenik postao suradnik UDBE, patriotizam. Zapravo nema veze s tim, kad uđete dublje u problematiku, vidi se da je taj svećenik ili uhvaćen sa nekom djevojkom, ili znači da je izišao iz redovnih crkvenih okvira ili da je ucijenjen zbog nekakvih novčanih malverzacija. Znate, crkva je isto izbjegavala te devizne propise jugoslavenske da bi došla do određenih novaca i tako dalje, pa su često svećenici zbog toga završavali u zatvoru. Ili što je bila najčešća praksa kod suđenja, naročito u Hrvatskoj, je bilo pomaganje takozvanim križarima, ili gerilcima iz poraženih vojnih postrojbi, i onda se često po to svrstavalo i ono što je i što nije. Bilo je najlakše osuditi svećenika da je pomagao križarima, bez obzira da li je ili nekada i nije, ali uglavnom je to bila najjednostavnija osuda, kao što je 48. bila najjednostavnija osuda za podršku Staljinu i tako da je trebalo puno dokazivati, puno se s tim baviti. U tim okolnostima je nastalo i nekoliko mojih knjiga koje sam koristio, ponajprije radio na osnovu izvora. 90% je to na temelju izvora, arhivskih izvora, bilo u hrvatskim crkvenim državnim arhivima Bosne i Hercegovine i iz Beograda. Iz Slovenije sam uglavnom koristio vašu literaturu, ali i nešto slovenskih dokumenata vezanih za crkvu sam pronalazio u hrvatskim arhivima. Te slovenske dokumente sam objavio, ovdje su još 2-3 sveska i 4. je sada u tisku, po različitim razdobljima, dopisivanja i razgovora između predstavnika komunističkih vlasti i katoličke crkve. U prvim poradnim godinama to su uglavnom dopisivanja, nema puno razgovora, osim onog razgovora Tita i Stepinca nakon rata, a sve ostalo su manje više dopisivanja jer razgovori su bili maltene prekinuti, jer sve do negdje, 55. do
ozbiljniji razgovori 58. i onda nadalje imamo sve više i više razgovora kada počinje normalizacija odnosa, protokol, drugi Vatikanski koncil i na kraju uspostava, odnosno obnova diplomatskih odnosa između Jugoslavije i Vatikana 70. godine i zapravo 71. dolaskom Josipa Broza Tita u prvi posjet jednog komunističkog vladara samome papi Pavlu VI. Ja sam te svu dokumentaciju zapravo sabrao u jednu, ajde nazovimo sintezu, ako to još uvijek nije sinteza, znači ovo je do Titove smrti. Znači razdoblje od 1945. uspostave komunističke vlasti do Titove smrti, sve probleme s kojima se crkva i država susreću u tom razdoblju. Od znači onih najtežih dana do 1948. pa onda počinje, kad prestaje otvorena represija, onda ide sustav svećeničkih udruženja, znači razbijanje jedinstva crkve, oduzimanja imovine, zabrane vjeronauka, zatvaranje sjemeništa itd., da sad ne nabrajam sve to skupa. I onda dolazi znači ovi pregovori s Vatikanom, normalizacija koliko toliko odnosa, pa Hrvatsko proljeće 71. koja se poklapa sa obnovom diplomatskih odnosa, što je i utjecalo na to da se crkva 71. nije uključila ozbiljnije u hrvatska događanja zbog većih političkih interesa Vatikana, odnosno takozvane istočne politike, znači probijanja u istočne komunističke zemlje da bi crkvu vratila u život. I završava znači ova knjiga sa Titovom smrću, a slijedi normalno i dalje istraživanje, normalno sada je ipak to jedno svježije vrijeme kada dokumenti još nisu toliko dostupni, pomalo što se otvori to ja koristim i pripremam za nekakvu završnu knjigu, završnu sintezu cijeloga komunističkog razdoblja. No, usput radeći to u Hrvatskoj, krenuo sam i u Bosnu i Hercegovinu. I nedavno je izišla moja prva knjiga na istu tematiku što se tiče Bosne i Hercegovine. Tamo je, zašto je nisam radio sa Hrvatskom, jer to su dvije priče, sasvim različite priče. Ista je vlast, isti je režim, ali priče za sebe. Jednostavno je to bilo nemoguće uklopiti u jednu zajedničku knjigu. Zašto? Bosna i Hercegovina nije samo područje katoličkog stanovništva, nego 3 velike vjerske zajednice, gdje ona je bila u drugčijim okolnostima, iako u prvim godinama, znači, katolička crkva u Bosni i Hercegovini je najviše stradala, baš na području Bosne i Hercegovine, oko 200, znači od onih 350, 200 ih je ubijeno u Bosni i Hercegovini. Ovih dana se obilježava kao i svake godine u Širokom Brijegu taj najveći pokolj fratara, o kojem ste vjerojatno čuli. I ono što je specifično za Bosnu i Hercegovinu jeste ta unutarnja podjela u crkvi Bosne i Hercegovine, što je olakšavalo UDBI i komunističkoj vlasti za manipuliranje s njima i za djelovanje na razbijanju jedinstva katoličke crkve. Tamo je svećeničko udruženje o kojima sam govorio, Dobri pastir, takozvani, ovdje se zvalo Ćirimetovsko, dolje se zvalo Dobri pastir, koje su uglavnom držali bosanski franjevci iz Bosne i Srebrene, bilo malte ne u potpunoj suradnji sa vlasti. Svjetovni svećenici, znači oni koji su vezani u biskupe, direktno su bili izvan toga ili je bio rijetko ko. I ti unutarnji sukobi su kulminirali velikim problemima koji su u odnosu tih biskupa dolje i provincijala prema komunističkim vlastima. Znači nije bilo jedinstvenog nastupa, bila je podjela unutar njih i to su komunističke vlasti koristile. Ovdje sam ja obradio razdoblje do 66. znači do protokola i druga knjiga je, ovdje sam zato i naznačio, knjiga 1, se sad radi na drugoj knjizi koja će biti do kraja komunizma u Bosni i Hercegovini. Tu onda dolazi ponovno do jednog, ajde nazovimo to, ne toliko otvoreno represivnog razdoblja, koje će mirovati u tom smislu i radit će uglavnom upak na pridobivanju pojedinaca iz crkve, sve do Gospe Međugorske, odnosno Međugorskog slučaja, kada dolazi ponovno do onih malo žešćih otvorenih sukoba i zatvaranja pojedinih svećenika, ali taj Međugorski slučaj opet nije samo stvar odnosa komunista prema crkvi, nego je opet to stvara unutar crkveni problem, ako vam nije poznato ili ako je, da je to dodatno zaoštrilo sukobe između Franjevaca u Hercegovini i rezidencijalnog biskupa u Mostaru i ti sukobi traju i dan danas i još se nisu smirili. I zato je ta priča u Bosni i Hercegovini sasvim posebna priča. Ja ću jednog dana, ako Bog da budem živ, nastojati stvoriti jednu sintezu za cijelu Jugoslaviju, ali to će onda bez nekih velikih detalja, ali o tom potom neće ništa puno obećavati, ko zna što nas čeka. Bavio sam se u ovom samom smislu, ovo što radi kolega Gajger i kolegice, i jednoj pojedinačnoj obradi svakoga ubijenog i zatvorenog svećenika,
koje sam radio s kolegicom sa Filozofskog fakulteta u Osijeku, Slađanom Josipović-Batorek. Znači, tu su pojedinačno navedeni svi slučajevi ubojstva i zatvaranja svećenika u Đakovačko-srijemskoj biskupiji. To je, s obzirom da mi pokrivamo Slavoniju, znači, to mi je bio jedna od obaveza, znači, ono što interno moram bar za podružnicu Brod raditi, da smo detaljno razradili. Ovakvih knjiga imate u Hrvatskoj dosta i uglavnom prije nek sam se počeo istraživati dublje 2003. Uglavnom su knjige bile o Stepincu i pisali su ih svećenici. Iako su to iznimno vrijedne knjige, da se razumijemo, ipak je pristrane su, znači prilično subjektivne i tek kad smo se mi neki uključili malo ozbiljnije sa te znanstvene strane, onda smo nastavili uz tu literaturu, normalno koristeći sve ove izvore koji su i tim ljudima iz crkve bili potpuno nepoznati, jer su bili zatvoreni u tadašnjim arhivima državnim, smo omogućili doći do puno novih spoznaja o tome što se dogodilo, kako se događalo i što se stvarno događalo. Normalno ne nailazimo često ni na podršku crkve. Zašto? Jer često smo kroz to sve skupa nailazimo i na svećenike koji nisu baš bili na čast crkvi u tim odnosima između crkve i države i onda se normalno neki uvrijede, neki smatraju da je prerano izići s takvim stvarima i tako dalje. Iako mi ne forsiramo imena, znači izbjegavamo, nije nam to cilj, nego nam je cilj politika, da vidimo što se to točno događa, na koji se način događa. Nije nam sad cilj od nekog svećenika ocrniti i prikazati kao suradnika UDBE, i to ćete vidjeti ko bude čitao u mojim knjigama. Dosta sam samo jednoga imenično naveo svećenika u knjizi o Šeperu. Zašto? Zato što je taj bio bliski suradnik Šepera i kojem je Šeper vjerovao i spašavao ga od zatvora dok ga je istovremeno špionirao. Znači, ne s ciljem da ja njega ocrnim, nego čisto da vidim što se i na koji način se je li radilo. Iako nije problem, normalno ni objaviti sve imena i ona će doći s vremenom, htjeli mi to ili ne, ali, kažem, to je s crkvene strane ono što smeta našim istraživanjem. I ovdje bih još spomenuo jednu moju knjigu koja je izazvala posebice veliku pozornost, Krunoslav Draganović, Iskazi komunističkim istražiteljima, vjerovatno onima koji se bave poviješću, iznimno poznata osoba. Zašto je on važan za ovu tematiku? Krunoslav Draganović je vrlo kontroverzna osoba, on je važan za ovu tematiku jer je kao visoki crkveni dužnosnik u Vatikanu za vrijeme rata i nakon rata spašavao, ovo što je Marica govorila, tisuće i tisuće hrvatskih, pa i slovenskih i makedonskih i svih ostalih izbjeglica po logorima svuda i poslije iz logora ih upućivao, odnosno omogućivao odlazak u Južnu Ameriku, u Njemačku zapošljavanje i tako dalje i bavio se tim humanitarnim radom. Normalno da su slijedile optužbe od komunističkih vlasti da je on prebacio Pavelića u Argentinu, što nema veze nikakve, jer dapače nisu se međusobno volili, iako je on možda čak i bio spreman, ali Pavelić mu nije baš vjerovao, pa je odbio njegovu pomoć. Do optužbi za visoke nacističke dužnosnike da i njih prebacio u Južnu Ameriku i tako dalje. Međutim, što je još posebno bitno za ovo? Mi znamo o njegovom kontroverznom povratku u Jugoslaviju 1967. godine, koja je još uvijek misteriozna, iako po sveme sudeći na prevaru oteti i prevezen preko granice, dvojica udbaša za koje on nije znao da su udbaši su ga preveli. Zašto se to godilo od 1967? Zato što je on tada zapravo pripremio za tisak i bila je spremna za tisak knjiga o Bleiburgu i Križnom putu, jer je on sve te izbjeglice, logoraše, intervjuirao po logorima i bilježio po njihovim izjavama, bilježio podatke gdje je ko nestao, ko je ubijen i tako dalje, i onda je to htio objediniti u jednoj knjizi. Kako je knjiga se bližila kraju, UDBA je organizirala akciju i po svim procjenama, iako će me možda neka dokumenti demantirati, jer je UDBA, odnosno vlast sad objavila da se on dobrovoljno vratio, što po meni sumnjam u takvu ikakvu mogućnost, može me to demantirati, može biti sasvim drugčije, ali po onome što sada znamo, to je osnovni razlog i da je on otet. Znači, za ovu tematiku je jako bitna ta njegova, sačuvana su mnoga svjedočanstva, ne sve, ali te njegove intervjui, izjave koje je vodio sa tim izbjeglicama po logorima i tako dalje, koje su trebalo osvjetliti to stanje. I tako, nastavljamo u tom smislu raditi na toj problematici kroz primjer crkve, kažem, kao glavnoga neprijatelja komunističkog režima, bar na području Hrvatske, ali vjerojatno i ovdje Slovenije, s kojim se komunistička partija morala nositi, teško nosila i na kraju zapravo, evo, i možemo slobodno reći, izgubila bitku u tom sukobu. Evo, hvala vam lijepo. Evo, ja vas molim za još malo strpljenja. Ovo je zadnji dio koji se odnosi na dio našeg projekta, to je na poimenični popis žrtava Drugog svjetskog rata i poraća, našu online bazu. Evo, ukratko,
Mi smo podatke za bazu prije 10 godina preuzeli od Hrvatskog državnog arhiva, dr. Josip Kolanović je bio voditelj toga projekta i to je bio istraživački i tehnički zasebni dio na našem projektu, upisivanje podataka. Znači ovako, cilj je bio da se istražuju izvori o ljudskim gubicima Hrvatske i Hrvata u Drugom svjetskom ratu i poraću. Tokom rada uvršteni su podaci i za područje Bosne i Hercegovine, s obzirom da se ona nalazila u sastavu nezavisne države Hrvatske, a i s obzirom na činjenicu da je veliki broj stanovnika Bosne i Hercegovine izgubio život u Hrvatskoj i obrnuto. Ono što ću spomenuti je pitanje Jasenovca. Ukoliko se želi utvrditi broj žrtava u Jasenovcu, onda morate unijeti i ljudske gubitke za Bosnu i Hercegovinu, te tu opet dolazimo na pitanje Bleiburga, gdje je veliki broj Hrvata iz Bosne i Hercegovine stradao, pa sad imamo podatke koji su upotpunjeni radi svih tih razloga. Znači, ono što se u zadnjih 10 godina radilo, se upotpunjavali i ispravljali ranije izrađeni popisi. Poimenični popis, to jest online baza, ono što moramo odmah reći, ona nije online vidljiva. Još uvijek ona je, znači radi se na njoj i ja nekako vjerujem da tokom ove godine neki prvi rezultati će biti online za pretraživanje. To je bio naš prvi cilj, izgraditi online bazu podataka koja će moći svako pristupiti, dati novi doprinos, neku novu spoznaju ili u tome smislu dodatak. Podaci su o stradalima i žrtvama, mjestu, vremenu i načinu na koji su izgubili život, te ono što je, ja bih rekla, najvažnije u ovoj bazi, izvor podataka od kud je nešto dobiveno. Podaci su o svim stradalima i žrtvama, vojnim i civilnim, s naznakom svih počinitelja zaračenih političkih i vojnih strana, bez obzira na, kao što vidite, nacionalnu, etničku, vjersku, političku ili vojnu pripadnost. To je nekakav podaci kojima mi raspolažemo za sada. U bazi imamo oko 480.000 zapisa. Od toga je korigirano i pregledano oko 120.000 zapisa koji bi, ajmo reći, bili spremni za objavu ovoga. Ono što je temelj popisa je, znači, podaci iz popisa Komisije za popis žrtava rata Saveznog izvršnog vijeća SFRJ Jugoslavije iz 1964. za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Te podaci objavljeni u različitim radovima, žrtvoslovima, arhivskom gradivu u kojem se nalaze popisi o stradalima i žrtvama. Znači tu vam spominjem posebno pitanje Jasenovca i Bleiburga, ono što je sporno i zbog čega su sve te preinake dopune rađene. Ovako vam u principu izgleda sučelje naše baze koja će biti dostupna na stranici www.zrtve.com.hr. Ono što vam mogu reći da je to MySQL baza i sučelje u PHP-u. Molim vas da mi više ništa ne pitate, to su mi tako rekli. Tu svo moje znanje prestaje dalje o tome, ali otprilike će tako ona izgledati. Ono što su podaci preko kojih možete vršiti pretragu. Znači ovdje ima kategorija osnovni podaci, prebivalište, podaci o smrti i izvor. Ovo su osnovni podaci koje imamo. Prebivalište se vodi kroz država, općina, mjesto. Podaci o smrti su, znači, ovdje imamo čisto uvjetno razdoblje, vodimo pod Drugi svjetski rat, Bleiburg i socijalističko razdoblje. To je za sada se pokazalo kao najbolja podjela s obzirom na unose u bazi. Ovdje imate, znači, godinu smrti, mjesto, način smrti, počinitelj, vojna pripadnost i koje su okolnosti. I zadnja kategorija je izvor u kojem imamo uneseno odakle su podaci uneseni u bazu. I ovako vam otprilike izgleda jedna kartica kad ju otvorite. Tu su, znači, podaci, ime, prezime, ide u bazi svaki ima sa podacima. Ja sam, evo, nasljednica otvorila jednu gdje vidite socijalističko razdoblje, datum smrti je 21.6. mjesto Zagreb, osuđen u zatvoru i referenca 1560, čini mi se da je to fond RUSUP, znači Republički sekretarijat unutarnjih poslova. Baza će imati objašnjenje svih kratica, svih fondova, svoje literature na svojem sučelju, znači za lakše snalaženje korisnika koji će pristupati. I evo zaključno,
Žao mi je što moram reći da se kronično borimo s manjkom suradnika na projektu. Imamo ograničena financijska sredstva, a samim time i smanjene tehničke mogućnosti. Evo sa početkom ove godine nadamo se dolasku dvoje mladih u sustavu ovog, kako se to kaže, stručnog osposobljavanja koji bi došli nam odraditi jedan dio baš vezano za bazu i u tom smislu ono što nam je cilj u daljnjem radu omogućiti zloupotrebu dnevno-političke svrhe koja je još uvijek uvelike prisutna, znanstvena istraživanja i obradu podataka kad se ta baza sva sredi, to će onda napraviti nada sve korisno i u konačnici ono što smatram najvažnijim je da svaka žrtva dobije svoje ime i prezime. Nismo daleko od toga, ima još dosta pred nama, entuzijazma imamo, volje imamo, tako da vjerujem da ćemo do kraja ove godine prve pomake baš online vidljivosti ovog višegodišnjeg rada vidjeti na stranici zrtve.com.hr. Evo, to je. Ja se zahvaljujem kolegom iz Hrvaškega inštituta za zgodovino za tako zanimivo in izčrpno predstavitev. Zdaj bi dal pa mogoče še kakšne dva vprašanja z publike, če ima kdo mogoče kakšno vprašanje. Jaz bi začel z tem koncem. Vi pravite ime, Hrvatski pravite. Znači ime i prezime. Međutim, to povezujem s onim što ste rekli HTV. Vidim da imate dosta sramežljiv pristup prema svim ovim vlastima koji su od rata do danas. Mene zanima ta politička volja da se te stvari istražuju. Odnosno, koje ste probleme imali s time? Znam da je naša državna komisija ovdje u Sloveniji na čelu je Jože Dežman prije njega, da su imali jake probleme i da ti problemi su još jako živi ovdje. Ne znam kako je to u Hrvatskoj. I onda mi recite dalje od imena i prezimena, da li ste išli dalje. Naime, da svaki taj ima i svoj, svaki taj poginuli, ubijen, da ima i svoj grob, odnosno spomen. Dakle, naravno, za mnoge se zna samo da su nestali krajem Drugog svjetskog rata. Za grob je teško znati i vjerojatno leži u nekim od grobišta ako nije prebjegao pa se nikad nije javio, dakle, vjerojatno po Sloveniji. Za mnoge se stvarno, ako nema živih, preživjelih svjedoka njegove smrti određene osobe, mi to teško možemo. Ali je problem i sa obilježavanjem. U Zagrebu je uklonjeno domobransko i ustaško groblje na Mirogoju i njemačko vojno groblje. Dakle, dopušteno je samo da se postavi jedan spomenik društva Hrvatski domobran, a obnova grobova i pojedinim obiteljima, naravno bez stavljanja izvornih ustaškog znakovlja, ali da se obnovi nadgrobni spomenik, te mogućnosti, evo ni dan danas u Hrvatskoj nema. Da ne budem pregrub, dakle, postoje, nekako mi se čini da ove, što se kod nas vrlo rado vole nazivati antifašističke snage i njihovi sljedbenici iz struke, da imaju znatno više prostora u svim vrstama medija. Na naše prezentacije, što instituta, što drugdje, uglavnom dolaze novinari iz katoličkih ili nekih drugih medija koji su čitani samo u određenim slojevima stanovništva. A ono što je na udarnim terminima, ne odnosi se to samo na ovu vlast, dakle uvjetno rečeno lijevu, to se odnosilo ni onu raniju vlast. Nije to njih osim na nekoj deklarativnoj razini da ih 2 put godišnje zanima Jasenovac jednom godišnje i Blajburg jednom godišnje i odrade taj dan i onda vode svoju dnevno-političku politiku, a žrtve pa i Drugi svjetski rat su im potrebni ako nema dovoljno materijala za prepucavanja na njihovoj političkoj razini. Samo ako mogu reći, naša komisija nikad nije u potpunosti ni zaživjela sa tim teretom, kao recimo kod vas u Sloveniji, pa ja nemam dojam da ona predstavljala
toliki problem našoj vlasti. To su bili načelna ideja da se nešto pokrene, nekih većih rezultata nije bilo, tako da niste imali tu šta puno. I uza sve materijale iz saborske komisije o žrtvama rata koja je naprasno ukinuta, koja je napravila puno dobrog, istina koja je napravila i poprilično krivih koraka u svojemu radu. Materijali su godinama bili pod ključem, sada su u Hrvatskom državnom arhivu, ali je njegovo korištenje vrlo ograničeno, ne možete ništa snimati, ne možete ništa kopirati. Dakle, imam osjećaj da se u arhivima, kako vrijeme odmiče u Hrvatskoj, sve čini na tome da se zagorča život istraživačima. Dakle, vi u Hrvatskoj ako želite dobiti uvid u matičnu knjigu umrlih, vi morate pisati posebnu molbu za svaki uvid, za svaku matičnu knjigu, dakle, a traži se od vas da se što efikasnije, što bolje provjeri i utvrdi. Dakle, stvari su poprilično komplicirane, morate obaviti prethodno toliko administracije i pisane i usmene i na svaki način. Dakle, imam osjećaj da se pokušava sve one koji bi se željeli baviti ovim temama, da ih se ne samo temama poslijeratne represije, pa čak i temama ratne represije. Dakle, da se nekako te ljude odvrati od tih tema. Je li otvoren arhiv Komunističke partije Hrvatske? Vi u Hrvatskoj, ako želite gradivo partijsko, dakle, Centralnog komiteta Hrvatske, danas morate dobiti pismeno odobrenje SDP-a. Dakle, to što je situacija apsurdna i smiješna. Jaz bi ga eno vprašanje, ali obstaja takšen spisek vseh teh med vojno NDH-jevcev, ki so pobegnili od Pavelića do Ljubovića in tako dalje? Dakle, pobjegle su 100.000 ljudi. Takvi popisi naravno da ne postoje. Mi znamo postoje procjene o koliki je broj Hrvata i drugih s područja Hrvatske, odnosno NDH, uspio preći granicu pa završio u evropskim ili prekomorskim zemljama. Naravno, nama su uvijek zanimljivi oni koji su vojno ili politički bili istaknuti. Lahko kaj poveste o Jasenovcu medvojno pa povojne, procjene o žrtvama medvojno povojne? Dakle, problem Jasenovca je isto kao i problem Bleiburga u Hrvatskoj. Onima koji su bili na strani žrtava, te brojke su uvijek premale. Tendencija je, dakle, naravno, time se danas u historiografiji najviše, osim spomen područja Jasenovac, koja je posebna institucija u Hrvatskoj koja se bavi stradanjima svih onih koji su bili internirani i ubijeni ili umrli u logoru Jasenovac, je u srbijanskoj historiografiji. Tamo imate dve linije. Jedna je koja pokušava koliko toliko trezveno sići s one brojke od 700.000 koje je u socijalističkom razdoblju prodavano da je stradalo u Jasenovcu, što je fizički i svakako bilo nemoguće, do one koje, dakle, smanjiti na nekakvih ispod 100.000, i do one druge koja je takozvani Komitet za istinu o Jasenovcu, koji i dalje govori o 1 milion stradalih, ima znatan broj pobornika, ne samo među narodom u Srbiji, nego i među jednim dijelom srpskih povjesničara. U Hrvatskoj postoji potpuno druga priča. Postoje oni koji se pokušavaju ozbiljnije baviti pojedinim pitanjima represije u nezavisnoj državi Hrvatskoj prema svim vrstama onih koji su bili nepoželjni od novoga sustava, pa i Jasenovcem, ali postoji oni koji sad žele prikazati da je poslijeratni logor Jasenovac bio nešto znatno strašnije i veće nego ono što se je događalo za vrijeme rata. Mi u ove poimenične popise, danas poimenični popisi i spomen područja Jasenovac i Muzeja žrtava genocida u Beogradu su negdje od brojkama oko 70 do 80.000, ali je nevolja da su sve te brojke, a temelje se uglavnom na popisu iz 1964. Sva ta imena koja su upisana, a to je nedostatak i ovih poimeničnih popisa Bleiburga, da one nisu uglavnom utemeljene na arhivskom gradivu, one su utemeljene na usmenom kazivanju. I začuđujuća je činjenica, popise imate Zemaljske komisije odmah poslijeratne, pa popisa Republičkog saveza boraca iz 50. 64. i da se te brojke od svakog popisa na ovamo radikalno povećavaju.
Dakle, pa vi brojku od nekih 30.000, 50 Jasenovac se povećala na 60, pa se onda povećala, ne znam, na 64. na tih nekih 59.000 sa Starom Gradiškom, onda kako je javna brojka bila 700.000, sve je stavljeno pod ključ, ali sada opet se javlja problem Jadovna i ostalih logora u Lici, gdje se izmišljaju stotine ili tisuće ubijenih ili bačenih u jame u koji fizički takav broj ne može stati. Dakle, stvar se opet vratila na ono razdoblje prije početka 90-ih, kada smo imali mogućnost trezveno razmišljati i ovo što mi radimo, zašto tako ide sporo, mi pokušavamo sve ovo potvrditi još iz nekog trećeg izvora ili sve što je moguće preko matičnih knjiga, ako jesu, a takvih je najmanje, i po nekim dokumentima. Dakle, teško je reći zadovoljavajuće, uvijek će se naći oni koji će zastupati maksimalne brojke i oni koji će zastupati minimalne brojke ili će sve negirati. I razlika je u Hrvatskoj upravo ta što u Sloveniji takav vrstu sukoba i događaja u vrijeme Drugog svjetskog rata vi niste imali. Osim okupacije, mi smo imali i kolaboraciju, i revoluciju, i građanski rat, i stvari su mnogo kompliciranije i u događajima i politički i etnički, a one su na dnevno-političkoj razini ne samo u Hrvatskoj, nego i hrvatskim međudržavnim odnosima, posebno sa Srbijom. Mogoče še do vprašanja. Dovolite, da bi najprije vam čestital, ampak ja mislim da ono što smo očito druži nešto, da nismo nešto zadovoljni s time, a ja mislim da ipak može biti nečim zadovoljni. Tako da ja bi kolegama čestitao na urađenom, ja mislim da je to podstica i za slovenačku stranu, a isto ova pitanja koje ste napomenuli, možda bi bilo ipak dobro da nam brojčano stanje možda malo barem osvetlite, jer kod nas u Sloveniji ovaj popis žrtava na Institutu za savremenu istoriju sada se bliži 100.000, a tu je oko 10.000 je još pod istragom, ja bih rekao, recimo oko 20.000 ne znamo pouzročitelje smrti, tako da se, ja mislim da jedno što je zajedničko, to se zbrojava u osudu titoizma. To je bila država koja nije znala brojiti. Ona sve dozna, a ne znamo koliko je bilo mrtvih. Kod nas su čak kod partizana za 10.000 pogrešili. To je problem upravo ne, ali tako da kažem, to je bila besramna i nepravna. Treba naravno razlikovati popise, procjene i izračune. A tu se vrlo često miješaju kruške i jabuke. Dakle, koriste se jedni, drugi i treći, koriste brojke koje njima u datom trenutku odgovaraju, pa za različite stvari koriste različite brojke. Ne, kažem, samo to da zaključim. Ja mislim da je to ipak jedna bitka za dostojanstvo čoveka, pojedinca. Svaka žrtva ime i svaka žrtva ima mjesto, jedno dostojanstveno mjesto u memoriji, u istoriji. A drugo što je treba ipak reći da Sloveniju i Hrvatsku ipak, to bi mogao kolega Ferenc više reći, ipak je zajedničko, je da najveći zločin u mirnoj dobi nad objema naroda je 45. i slovenačka teritorija je prizorište i za Slovence i za Hrvate tog najstrašnijeg masakra. Ja mislim da kolega koji se bavi crkvom, ja mislim da ipak će se u širem obimu otvoriti pitanje katoličkog zapada Jugoslavije, kad ćemo produživati ova istraživanja i onda je naravno, ja bih ipak rekao, granica. Ja mislim da ovo ubijanje na slovenskoj granici je ubijanje na jugoslovenskom berlinskom zidu. To je isto jedno pitanje koje će se otvarati, a ja mislim da ipak treba znati da je posljednji koji je streljan je 17. juna 1991. Jedan iz Šri Lanke i to je sve zajednička sudbina. Tako da ja mislim da se ove parcijalne rezultate treba zbrojavati, vidjeti jedno drugog gdje smo došli, a ipak
je interes da titoizam zbrojimo na razini nekadašnje Jugoslavije sa svim pojedinostima pojedinih država nasljednice. Ja bih rekao čestitam svima i... Naravno, ovo je samo, dakle, vi ste vidjeli, mi smo stvari sondirali određene teme i probleme zbog manjka ljudi i novaca, ali da ne bi ispalo sve tako možda crno. Mi moramo priznati da sve ovo je ipak financiralo Ministarstvo znanosti i sporta Republike Hrvatske i sva naša istraživanja i predložene teme su bile, koliko je to mogućnost, istina, stalno se smanjuju ta sredstva, ali to je stanje i kod vas i svagdje u Europi. Nekako se kriza poklopila sa svim tim stvarima. Ja ne znam, dakle, da li još imamo živaca i vremena, samo da prođemo kroz neke osnovne pokazatelje ljudskih gubitaka. Dakle, pa da vidite, naravno, treba napomenuti ovaj popis Saveznog izvršnog vijeća, odnosno komisije, tako je, 64. On je popisao samo one stradale žrtve fašizma. Srbi su po popisu izgubili život po nacionalnosti Srba 98.000, Hrvata 73.000, Židova 11.200, ostali nepoznati 13.000 i ukupno 195.000 je popisano na području Hrvatske, dakle, ali tu su popise, dakle, nisu popisani oni stradali na neprijateljskoj strani i izgubili život kao civilno stanovništvo, najviše su Srbi 71.000, Hrvati 41.000 i Židovi 11.000. Dakle, to su rezultati popisa iz 60. U isto vrijeme Republički zavod za statistiku Socijalističke Republike Hrvatske radio je popise žrtava po određenim kategorijama. Dakle, isto su popisani samo žrtve fašizma, odnosno druga strana nije popisana, pa možemo vidjeti ovdje pak brojka dolazi do 185, nešto više od 185.000. Najviše je svakako u logorima, evo, dakle, kad vidimo da je 51.000 u logorima, radi se u pravilu u logorima NDH i logorima Trećeg rajha, a već iskazane javne brojke za Jasenovac su onda bile 700.000. A poimenično je popisano 50.000, 51.000, dakle za sve stradalo stanovništvo s područja Hrvatske, naravno to nije uključeno Bosna i Hercegovina i istočni svijet. Najzastupljenije kategorije, dakle, prema različitim tih popisima, ovo je ova komisija koja je osnovana početkom 90-ih, ali promjenom vlasti u Hrvatskoj ukinuta. Dakle, to su rezultati do kojih su oni, to su necjeloviti rezultati do kojih su došli i za područje Hrvatske popisala je. Istina, ona je, to je bila jedna od primjedbi, ali ona je popisivala upravo one koji u prethodnim popisima i u prethodnim izdanjima nisu popisivani, a to je bilo jedan od glavnih primjedbi, iako je preuzimala i ranije podatke i ranije popise, u Hrvatskoj 154.000, u Bosni i Hercegovini preko 99.000, od toga pripadnici oružanih snaga NDH 32.000, pripadnici Jugoslavenske armije, odnosno partizani 39.000, kao civilno stanovništvo 38, u Bosni pak od ove 99.000, pripadnici oružanih snaga NDH 13.000, pripadnici Jugoslavenske armije nešto preko 5.000 i kao civilno stanovništvo 44.000. I možda bi, evo, najcitiraniji su ovi Žerjavićevi i Kočevićevi brojke, a one su uglavnom poznate, one su na višim razinama, su one još poprilično točne. Ali što ispuštamo na nižu razinu, one pokazuju sve svoje manjkavosti u izračunima i u procjenama. Naravno, u doba kada su oni svoja istraživanja objavili, one su bile vrlo važne da razbiju upravo onaj mit koji je nastao nakon popisa, odnosno nakon stavljanja popisa pod embargo i svega onoga što je i po enciklopedijama i u javnosti o ljudskim gubicima i cijele Jugoslavije pa i Hrvatske je pisalo.
i ovo je možda zgodno vidjeti prema poznatom hrvatskom demografu Stipetiću, različite strukture ljudskih gubitaka Hrvatske u Drugom svjetskom ratu i brojke, mislim da ovo dosta dobro se vidi, možemo vidjeti stvarne gubitke Hrvata, Srba, Roma, Židova i Hrvatske ukupno i demografske gubitke, dakle stvarni su oni koji su stvarno izgubili života, demografski su i iseljeni i nerođeni, dakle sve ukupni. I sa brojima stanovnika, što je vrlo usporedivo, pa da se vidi u stvari na koju količinu stanovništva, na koji broj stanovništva su se takve stvari dogodile i ove migracije koje smo isto spominjali, dakle ovo je za područje Republike Hrvatske, ako bismo išli i Hrvate istočnog Srijema, odnosno Bosne i Hercegovine, ta brojka je udvostručena. To bi bilo to, zahvaljujem. Če imate res kaj, če ne bi čas zaključili, to bi zaključili čas prekanči. Čisto kratko, samo vprašanje bi bilo v teh številkah. Me zanima, a ste pri nas kaj izradno tiške liste, ker to je pa osebno. In pa kako imate stališče do pričevalcev, tistih živih, ki še kaj vejo povedati. Ker pa zdaj samo arhivi, što seveda dokumenti, ki so veliko ljudi odvodjeni. Tamo gdje možemo koristimo i govornike i dokumente. U mnogo slučajeva nemamo nikog drugog, nego upravo svjedoke, očevice događaja. U onom slučaju Donji Andrijevci, koji sam pričao u vojstvu ovih seljaka pred izbore za ustavnu opštinu, upravo smo išli na objavljivanje dokumente OZNE i svjedoka. I oni se u većini u biti događaja poklapaju, ali naravno u detaljima i svjedoci uvijek ne mogu znati detalje i točne okolnosti određene smrti, ali su oni nezaobilazni, dakle, u radu takvih ljudi je danas sve manje, ali koriste se već objavljeni materijali ili rukopisni zapisi. Ja, ne bi se zahvalil vsem za gostom, za tako še to, da ste videli, vam pa za vprašanje in